Josipovac je u Domovinskom ratu pokazao se na razini grada Osijeka kao dio grada koji je dao zaista više nego što se realno je mogao u obrani grada, time znači Hrvatske, a i danas kada je crkveni god i dan mjesnog odbora na Josipovo, ovo je prigoda i istaknuti da je Josipovac cjelina koja se snažno razvija i koja koliko god imala nekad hendikep što je najistureniji dio grada bio na zapadu, tako je sada to velika prednost jer se nalazi na fantastičnom križanju svi relevantnih čvoro pravaca prometnih, dakle od koridora 5C, od vodnog puta rijeke Drave, od zapadne obilaznice. Prema tome sa uređivanjem planske dokumentacije prostornog uređenja ovog dijela zajedno sa Višnjevcem, ovo će biti, ovo već je sad, ali bit će apsolutno najpotentniji dio grada Osijeka. Naravno, svega toga ne bi bilo tih optimističnih planova i svega ostalog, da nije bilo hrvatskih branitelja koji su dali svoje živote za stvaranje Hrvatske države i obranu našeg grada, pa i zbog toga kada god obilježavamo god Svetog Josipa, crkveni god ovdje u mjesnom odboru Josipovci u ovoj župi, uvijek se prisjećamo i naših hrvatskih branitelja koji su svojom nesebičnom žrtvom, dakle najvećom mogućom to dati život za svoje prijatelje, su dali svoje živote da bi mi danas mogli u slobodnoj Hrvatskoj državi i našem slobodnom gradu Osijeku imati lijepe planove, snove i puni optimizma krenuti prema naprijed.